Razgovor između Cimera Miljane Kulić i Nenad Aleksića izazvao je pravu pometnju na društvenim mrežama, kada je otkriveno da je Maja Marinković napustila elitu. Nenad koji je izjavio da je spavao i da nije čuo ništa, iznenadio se kada je Miljana otkrila da je Maja otišla kod doktora. Miljana je otkrila da je Maja napustila i manje dok su oni prenosili stvari i da je otišla kod doktora. Ova informacija je izazvala mnogo spekulacija među fanovima realitija elita – koji su odmah da počeli nagađaju šta se dogodilo sa Majom. Prenosili smo stvari, nisam ni spavala. I Maju sam ispratila. Izašla je. Za dupe je otišla kod doktora. Odgovorila mu je Miljana. Ja oviknuo je ša. Ova vest izazvala je veliku pažnju na društvenim mrežama gdje su se fanovi realitija aktivno uključili u diskusiju o tome šta se zapravo dogodilo sa Majom. Mnogi su izrazili zabrinutost za njen zdravstveni status dok su drugi spekulisali o mogućim razlozima njene posjete lekaru. I dok fanovi čekaju da saznaju više informacija o odlasku Maje Marinković kod lektara, ostaje da se vidi kako će se situacija dalje razvijati u rijalitiju.